srdačno pozdravljam na našoj nedeljnoj konferenciji za tisak. Prije 7 dana govorili smo o porezu na nekretnine. Tu smo digli dosta bure i to nam je drago. A danas ćemo pričati malo o demografiji. Odnosno o našim glavnim demografskim mjerama koje planiramo predstaviti našim biračima na izborima koji su sada već jako brzo, odnosno 18. svibnja. Krenemo mi odmah na stvar. Ovo su dvije osnovne i glavne demografske mjere koje nudimo Zagrepčanima na lokalnim izborima. Znači, besplatni vrtići za sve i 1000 eura za svako novorođeno dijete. Znači, ove mjere obuhvaćaju sve korisnike zagrebačkih gradskih vrtića i svu novorođenu djecu u gradu Zagrebu. Kada vam pokažem financijski okvir, zapitat ćete se zašto trenutna gradska vlast to nije do sada uvela. I to se i pitamo mi. Jednostavno nam nije jasno zašto nešto što je ovoliko jednostavno, što je ovoliko financijski ostvarivo, trenutna gradska vlast do sada nije uvela. Oni očito imaju važnijih stvari u životu, dok im obitelji, djeca i demografija ne ulaze u ono što bi nazvali glavne točke njihove politike. Prijete da će rasturiti na izborima u gradu Zagrebu, bahato prijete da će rasturiti na izborima u gradu Zagrebu, a zato, nažalost, i na svu sreću, nemaju apsolutno nikakvoga pokrića. Krenimo mi, dakle, na konkretne brojke. Trenutno je u gradskim vrtićima upisano 33.266 djece. I ova mjera našeg besplatnog vrtića će se upravo odnositi, dakle da sada preuzmemo odgovornost za vođenje grada Zagreba, 33.266 djece imalo bi besplatan vrtić. Ne smijemo zaboraviti u ovoj brojci da se tu nalazi još i 4.000 djece koje nažalost nisu našle svoje mjesto u vrtiću, odnosno ostali su neupisani zbog nama potpuno neopravdanih razloga. Zato, upravo zbog ovih 4.000, mi planiramo u našem 4-godišnjem mandatu sagraditi 15 novih vrtića. Za to će nam trebati oko 80 milijuna eura, koje planiramo potražiti, odnosno financirati iz europskih sredstava, iz zagrebačkog gradskog proračuna, a također i uz pomoć Vlade Republike Hrvatske. Cilj naš, dakle, da na kraju našega 4-godišnjeg mandata svako dijete u gradu Zagrebu bude upisano besplatno u gradski vrtić. Vratimo se malo na financije. Trenutno, grad Zagreb za ovih 33.266 upisane djece izdvaja oko 200 milijuna eura godišnje. Unutar toga iznosa roditelji pokrivaju 17 milijuna eura. Plaća roditelja određena je prema određenom dohodovnom cenzusu na način da za cjelodnevni boravak se plaća između 19 i 79 eura, a za poludnevni boravak između 12 i 51 eura. Naš izračun govori da ovaj trošak koji od ovih 200 milijuna eura pokrivaju roditelje, to je trošak od 17 milijuna eura, bez ikakvoga problema, zagrebački gradski proračun, bez ikakvoga naprezanja može u godinu dana podnijeti. Dok naše kolege iz Možemo financiraju koje kakve usluge, koje kakve manifestacije koje veličaju ovu ideologiju, mi ćemo financirati ovu. Jer nama je demografija, nama su djeca, nama su obitelji na prvome mjestu. I mi ćemo to učiniti odmah nakon izbora, dakle već na jesen. Sva ona djeca koja na jesen budu upisana u zagrebačke gradske vrtiće imat će besplatan vrtić. Druga mjera koja nam je također jako važna je ova tu. Do sada se za svako novorođeno dijete u gradu Zagrebu isplaćivalo 600 eura. Mi ćemo dati ekstra 400 eura, gdje dolazimo do onoga iznosa od 1000 eura. Dakle, mi planiramo nakon izbora
za svako novorođeno dijete u gradu Zagrebu roditeljima osigurati 1000 eura. Roditeljima taj ekstra iznos od 400 eura znači jako puno, a gubitak za zagrebački gradski proračun, za koji ću vas podsjetiti da je gotovo 3 milijarde eura, je zapravo neznatan. Kao što vidite, mi ukupno, dakle za tih 1000 eura za svako novorođeno dijete u gradu Zagrebu, nama je potrebno oko 3 milijuna dodatnih ekstra sredstava iz zagrebačkog gradskog proračuna. Ali ono što nas najviše zabrinjava u čitavoj demografskoj situaciji u gradu Zagrebu vam je ovo. Ovo vam je broj novorođene djece u zagrebačkim rodilištima, kao što znate u jednom radim i ja, 2021., 2022., 2023. godine. Ja koji radim u Petrovi, radim u rađaoni, odnosno u rodilištima, mogu reći da su danas naša dežurstva daleko lakša i daleko manje zahtjevna nego što su to bila prije 10, odnosno 20 godina kada sam ja ušao u tu kliniku kao specijalizant. Danas su ta dežurstva puno lakša, što vam govori ove brojke. Pogledajte, 2021. 8030 novorođene djece, 2023. 6995. Ja ću vas podsjetiti, 2010. godine u Petrovoj klinici je samo bilo rođeno oko 4500 djece. Da ne govorimo o Zajčevoj, da ne govorimo o Vinogradskoj, da ne govorimo o Svetome Duhu. Dakle, ovaj trend je alarmantan i mi tom trendu moramo stati na kraj. Upravo sa ovim financijskim injekcijama mi pomažemo roditeljima da se odluče na ono što je iznimno važno, a to je proširenje svojih obitelji, odnosno povećanje broja članova svojih obitelji. Dakle, ne postoji veći prioritet od ovoga. I na kraju, molim za sumaciju, pogledajte, sve ovo što mi sa ove naše dvije glavne mjere demografski nudimo košta ukupno 20 milijuna eura. Dakle, 17 milijuna eura za besplatne vrtiće, 3 milijuna eura za 1000 eura za svako novorođeno dijete, 20 milijuna eura ili u postocima, ljudi moji, 0,68% zagrebačkog proračuna. Dakle, to je manje od 1% zagrebačkog proračuna, koji danas iznosi gotovo 3 milijarde eura. Vraćam se na pitanje s početka. Zašto trenutna gradska vlast nije ovo iskoristila i zašto trenutna gradska vlast nije omogućila svoj djeci besplatne vrtiće u gradu Zagrebu i zašto nije podigla ove iznose za svako novorođeno dijete. Ovo su naše teme. Ovo je politika koja nas zanima. Dok ove druge očito i dalje zanima vouk, ležanje po cesti i sve one stvari koje su nama kao roditeljima djece potpuno u drugom planu. Oni kažu da će rasturiti na izbore, a mi kažemo da neće rasturiti na izborima. Jer ova financijska sredstva u gradu Zagrebu se mogu naći, a mi ćemo ih nakon 18. svibnja i naći. Toliko od mene. Nadam se kratko i jasno. Nadam se da imate dovoljno materijala za vaše potrebe. Ima li kakvih pitanja?